Mir Maričić i višestruka svjetska prvakinja Spličanka Lidija Lić odlučili su se na obaranje svjetskog rekorda u najvišem zaronu na svijetu Himalaja 2017. Preglede i fizičku pripremu obavili su u specijalnoj bolnici za rehabilitaciju, talasoterapiju i Opatija. Medicina sporta, sportska kardiologija je jedan dio kojim se mi bavimo silom prilika, ali s druge strane to nam je postao izazov. Dakle, bavimo se preventivnim pregledima, proučavamo upravo ovako i ekstremne sportove, dajemo im savjete oko treninga. Ronjanje na dah sve je popularnije, pripada u jedan od najekstremnijih sportova na svijetu, a na visini od 5 ili 6 tisuća metara ne znaju ni kako će ih vrijeme dočekati. Ne znamo ni točno visinu jezera. Mislim da su preko 5000 metara. Koliko preko, ne znamo. Vidjeli smo ih na karti i dobili smo neke podatke od lokalnog stanovništva. Međutim, nije točna visina poznata i 3 su mala jezera. Probat ćemo doći do najvišega i kažem, vidjet ćemo vremenske uvjete, vidjet ćemo led, snijeg. Opatijska talasoterapija u povodu 60 godina rada otvorila je izložbu s uspomenama i predmetima koji su im ostavili vrhunski hrvatski i inozemni sportaši koji su bili kod njih na liječenju ili pripremama.